Super. Prošli tjedan sjećam se jedne naslovnice koja je govorila da plaće do 1300 eura rasti će i 15%. To je inače, čisto matematički da pogledamo, 195 eura. Dakle, 195 eura je bilo ono što se najavljivalo još prošli tjedan za porast plaća do 1300 eura. Jučer smo saznali da je prosječno to 7 u poreznom dijelu, 17 u mirovinskom, ukupno u prosjeku 25 eura. Mi ćemo stresti mirovinski sustav, dovest ćemo u pitanje otplatu mirovina, natjerat ćemo sve jedinice lokalne samouprave da mijenjaju svoje porezne akte, promijenit ćemo potpuno obračun plaća za nešto što u konačnici ispada, neću reći ništa, jer bi to ipak bilo nekorektno, ali ispada jako malo, a prije svega nedovoljno. Sindikati nam govore da u Hrvatskoj kod prosječne plaće gotovo 30% izdataka ide na hranu. Kod najmanjih plaća to je i 40%. Samo usporedbe radi. Od travnja 2021. do ove godine hrana je narasla za trećinu u prosjeku. Za trećinu. Ove mjere kod ovih najsiromašnijih u našem društvu, koji bi trebale pomoći najviše, neće pokriti niti dio troškova koje imaju samo na hranu. I to je realnost. I to je ono što treba otvoreno reći ili kako bi neki komentirali, to je ono što treba demistificirati. Jedino što je donekle dobro je što se daje veća autonomija jedinicama lokalne samouprave kada određuju pitanje poreza na dohodak. Ali onda pitam, ako ste im dali veću autonomiju prema dole, zašto niste dali veću autonomiju i prema gore, da prema potrebama lokalne zajednice svaka sredina sama može odlučiti konkretno koje će to biti porezne stope. Dakle, ovdje se, kad podvučemo crtu, radi samo o sukobu Plenkovića sa onima koji će donositi odluke da ono što je jučer bio prirez danas postaje porez na dohodak i koje će u 10., 11. i 12. mjesecu zbog toga prozivati. Samo to i ništa više. Možemo na izvore jedinice, oglasio se predsjednik Ustavnog suda koji je rekao da Ustavni sud neće moći davati mišljenje, odnosno na bilo koji način komentirati zakon sve dok ne bude na snazi. Dakle, to bi bilo zapravo tek za nekoliko mjeseci. Ustavni zakon o Ustavnom sudu ima jednu odredbu gdje Ustavni sud može reagirati i poslati izvješće Hrvatskom saboru i izvan izbornih i referendumskih procesa ako uoči ozbiljne neustavnosti, ako uoči ozbiljne probleme. E sad, ti si donio odluku, donio si odluku. U toj odluci si postavio kriterije u kojima kažeš popis birača nije dobar, ajde se bazirajte na popisu stanovništva. Onda kažeš jednakost prava glasa bi se trebala bazirati na popisu stanovništva i kažeš i za kraj, aj dajte, poštujte te administrativne granice koje imamo u Republici Hrvatskoj. Onda dobiješ prijedlog koji se umjesto na popisu stanovništva bazira na popisu birača. Ne jamči se zbog toga jednakost prava glasa i umjesto 4 županije, uključujući i grad Zagreb, koje su danas bile podijeljene, ti si odlučio ispoštovati ovaj drugi dio odluke Ustavnog suda tako što ćeš ih sad podijeliti 7. Pa brate mili, ovo manje poštuje ono što je Ustavni sud odlučio nego sustav kojeg smo imali do sada. I ti, iako ti Ustavni zakon o Ustavnom sudu daje alate da nešto napraviš, unaprijed i prije nego što si vidio konkretan prijedlog, kažeš neću to napraviti. Meni sve ovo djeluje da je Šeparović dopustio da se donese onakva odluka kako bi pokazao da nešto radi, u konačnici ne planirajući napraviti ništa. Ne planirajući napraviti ništa. No to ne znači da se mi nećemo obratiti kad ovo izađe van, ako ni zbog čega drugoga, da vidimo kakvu će verbalnu vratolomiju ovaj put smisliti da se izvuče iz onog što bi trebao raditi, što mu je posao. Ma ono, nek se barem muči. Neka barem oblije crvenilo dok bude stavljao svoj potpis na gluposti koje će morat potpisati. Dakle, vi mislite zapravo da oni, odnosno kažete da im zakon dozvoljava, odnosno dajete mogućnost da mogu izdati mišljenje? Izvješće. Dakle, Ustavni zakon o Ustavnom sudu dopušta Ustavnom sudu
da izvijesti Hrvatski sabor o nečemu. Imali smo izvješće prije 13 godina. Imamo odluku Ustavnog suda. Imamo izbore koji se približavaju. Nitko ne kaže da on izvješće mora dati. Ali da prije nego što je objavljeno, kaže ja se u to petljati neću, ne bi se štel mešati. To samo pokazuje da on ni u jednom trenutku nije namjeravao napraviti ništa konkretno. I očito je da se oko toga dogovorio sa HDZ-om. Jasno kao dan. Nisu bile neizravne. Pa, mislim, ne mogu jasnije reći da iz njegovog ponašanja proizlazi da oko izbornih jedinica ne namjerava napraviti ništa konkretno. Oporba se dosta žalila na način na koji je HDZ radi to novi plan oko izbornih jedinica, a onda jučer predsjednik Sabora Jandroković Uzrača kaže vi pozivate na konsenzus između vladajućih i oporbe, a 2014. i 2015. ste promijenili puno važnijih zakona o izboru zastupnika, to kaže predsjednik Jandroković. Je, 2014. i 2014. i 2015. su se mijenjali zakoni, izborni zakon se mijenjao. Ne, dopustite. Da, klub zastupnika SDP-a je bio formalni predlagatelj. Kao i još tri druge grupacije u Hrvatskom saboru koje su to predložile. O svakom od prijedloga se raspravljalo na isti način. O svakome se održala sjednica Odbora za Ustav. O svakome nije završila za 90 sekundi. Nije se prekidala. O svakome se raspravljalo. O svakome se zajedno raspravljalo i za govornicom. Nakon što sam ja govorio, iza mene je pod jednakim uvjetima i na isti način došao primjerice kolega Lesar obrazložiti svoj prijedlog. Nismo podmetali nogu, nismo postavljali zamke, o svemu smo pričali. Mjesecima. Neki od vas koji su tada bili u Saboru znaju koliko su trajale te sjednice Odbora za Ustav i znaju da niti u jednom trenutku vrata nisu zatvorena novinarima da sudjeluju. I za svake odluke koje smo predložili stali smo. Neke smo ih korigirali upravo na temelju tih rasprava i prijedloga koje su upućivali drugi. Ovo što sada rade ne ide u istu rečenicu. Nek se stidi što se uopće usudio povući tu paralelu. Dobro, čini se da HDZ ne misli da ste to donijeli konsenzusom kako ste sad tražili. Je li to pitanje ili konstatacija? Pitanje. Ne vidim upitnik na kraju. Dobro, jel vi smatrate da je to onda donesen taj zakon 2014-2015 donesen konsenzusom vladajućih i oporbe? Taj zakon je donijet, nažalost, većinom samo, bez konsenzusa, jer HDZ u tome nije htio sudjelovati. U svakom trenutku su mu bila otvorena vrata da se uključi. Nisu htjeli. Isto kao što sada ne žele raditi sa drugima, tako nisu niti tada. Niti se naš stav promijenio da oko ovog treba surađivati, niti se njihov stav promijenio da je izborni zakon nešto o čemu će HDZ odlučivati sam, a druge ko šiša. Ajde, nemojte biti smiješni oko toga. Mislim, to je... Ne, gledajte, ja to čujem i ne znam da li bi se smio ili plakao. U 11. mjesecu zajednički oporba predlaže, ljudi, ajmo sjesti. Nemojmo govoriti o nekom prijedlogu ovih ili onih, ajmo sjesti svi zajedno i prije nego što je Ustavni sud donio odluku, jer pretpostavljamo na temelju naših propisa kako ona može biti. HDZ ne želi. Zovemo ih na zajedničku sjednicu klubova, ajde ljudi da probamo o tome razgovarati. Ne dođu. Hoćemo o tome govoriti na Odboru za Ustav. Ne dozvoljavaju sjednicu. I onda imaju obraza. Imaju obraza prozivati druge da ne žele o ovome razgovarati. Pa to je degutantno. To izlazi iz okvira normalnog ljudskog ponašanja do te mjere da se čovjek zapita treba li im psihološka pomoć.